jedne naše priznate umjetnice sa jednom našom lijepom posvetom i neka ova slika krasi vaše prostorije na uspomenu za 20 godišnjicu vašeg društva. Želim vam puno uspjeha u radu, zdrave pčele i želim vam med. Još jedan aplauz za našeg Branka. A to je grad Ogulin i općina Josipdol, jer svakako su svojim dotacijama pomoći zaslužili.